Gospodine Staničiću, evo nakon 2 godine korone još jedno predstavljanje Hrvatske na najvećem svjetskom sajmu turizma u Berlinu. Evo održana je konferencija. Što ste poručili u vašoj prezentaciji pred oko 80 stranih i domaćih novinara? Pa evo, ja bih rekao da smo uputili glavnu poruku da je Hrvatska nikad bliže Nijemcima. Naime, željeli smo istaknuti činjenicu da je Hrvatska ove godine ušla u Schengen, da je ušla u eurozonu i da na taj način olakšava i putovanje i boravak u Hrvatsku, s obzirom na činjenicu da više nema čekanja na ulasku u Hrvatsku i s obzirom na činjenicu da će svi turisti koji dolaze iz eurozone puno lakše moći preračunavati sve svoje usluge i ono što ih očekuje u Hrvatsku. Druga, ja bih rekao, snažna poruka je bila da Hrvatska kao jedna od vodećih turističkih destinacija na Mediteranu promišlja o budućnosti svog turizma u smislu ulaganja u kvalitetu i ulaganja u održivost. Ministrica Brnjac je ovdje prezentirala u kratkim crtama ono što nas očekuje u budućnosti po pitanju održivosti, a ja bih tome pridodao da smo kroz jednu prezentaciju naveli ključne glavne projekte u smislu dizanja kvalitete smještajnih i ostalih kapaciteta u Hrvatskoj i u tom smislu dali značaj naravno da Hrvatska ide u pravcu kvalitete, da ide prema onom premium segmentu i da Hrvatska postaje cjelogodišnja turistička destinacija. Berlin je nekako zadnji test za turističku sezonu. Kakva su vaša očekivanja za ovu sezonu 2023? Pa ja bih rekao da evo, sudeći prema posjećenosti štanda od ranog jutra, kao što ste rekli, nakon 2-3 godine pandemije ITB se vratio, ja bih rekao, na velika vrata. Puno je interesa, puno je sastanaka sa našim ključnim partnerima i gotovo sa svim partnerima imamo odlične pokazatelje u smislu trenutnog stanja bookinga i onog što nas očekuje ove godine u turističkoj godini. Vjerujem da ćemo kroz zajedničko oglašavanje, zajedničke promotivne aktivnosti, marketinške kampanje doprinijeti tome da Hrvatska bude što vidljivija na njemačkom tržištu, a znamo da nam je Njemačka najvažnije emitivno tržište i stoga očekujem jako dobre rezultate i ove turističke godine. Koje su najnovije novosti na hrvatskom turističkom tržištu? Pa evo, mi smo nekako se prilagodili onome što danas suvremeni turisti traže, visoku razinu kvalitete usluge, smještaja, dodatnih sadržaja, bolju povezanost, dakle radimo na tome da Hrvatska bude što bolje povezana sa našim najvažnijim emitivnim tržištima. U Hrvatskoj je puno novosti što se tiče i nekih novih smještajnih kapaciteta, primjerice visoko kategoriziranih hotela koji se planiraju otvoriti i ove i sljedećih godina, vrhunskih kampova, kuća za odmor, ostale turističke infrastrukture koja doprinosi tome da se zapravo rade novi sadržaji u destinacijama. U tom smislu evo, želim posebno naglasiti jedan javni poziv kojeg smo raspisali proteklog tjedna koji je usmjeren upravo na kontinent gdje ćemo zajedno sa sustavom turističkih zajednica uložiti preko 8 milijuna eura i vjerujem da će sve to doprinijeti onom našem cilju da Hrvatska postane cjelogodišnja turistička destinacija, da se taj turistički promet nekako, ja bih rekao, ravnomjernije raspoređuje ne samo na morski dio Hrvatske, na obalu i otoke, već i na kontinentalni dio Hrvatske koji itekako ima što ponuditi. Nedavno ste bili u Minhenu, evo danas ste u Berlinu. Što očekujete konkretno od njemačkog tržišta? Od njemačkog tržišta očekujemo jedan stabilan rast kad govorimo o broju turista i posjetitelja u ovoj godini. Očekujemo naravno još bolju vidljivost i očekujemo da Hrvatska kroz ova dva sajamska nastupa učvrsti svoj položaj na ovom nama najvažnijem emitivnom tržištu i naravno očekujemo odlične rezultate. Razgovarali ste evo danas prije podne s brojnim hrvatskim predstavnicima. Kakva su njihova očekivanja? Imaju li dovoljno kapaciteta? Što je konkretno sa radnom snagom? Je li to problem u Hrvatskoj? Pa, problem radne snage, ja bih rekao izazov radne snage je globalni izazov kojeg evo treba rješavati zapravo među svim dionicima koji su uključeni u onaj lanac vrijednosti kad govorimo o turizmu i turističkoj industriji općenito i na globalnoj razini naravno i na nacionalnoj, ja bih rekao i lokalnoj razini i moram reći da uz pomoć i napore vlade koja je osigurala kroz određene mjere
i određena sredstva za zaposlenost, ubrzale neke procedure oko izdavanja radnih dozvola, da i turistička industrija odradila svoj dio zadatka kroz poboljšanje materijalnih prava i uvjeta rada samih zaposlenika. Ja vjerujem da ćemo postati još atraktivnija zemlja za rad u turizmu, a ono što je dobro da se turistička industrija ove godine i ranije organizirala nego proteklih godina po pitanju radne snage. Vjerujem da ćemo ove godine također dobro odoljeti svim tim izazovima i ono što stalno ističemo, upravo je važna ta sinergija između javnog i privatnog partnerstva, jer je ona zapravo na neki način jamac da ćemo na kraju imati dobre rezultate. Vi ste direktor Hrvatske turističke zajednice, imate 2 predstavništva u Njemačkoj, u Frankfurtu i u Minhenu. Koliko ste zadovoljni radom tih predstavništava i mogu li oni osvojiti sve zahtjeve? Pa ja mislim da ovako, bez lažne skromnosti i pretjerivanja možemo biti itekako zadovoljni i sa kolegicom Miličić i njenim timom i sa kolegom Dragikijom i njegovim timom i u Minhenu i u Frankfurtu. Mislim da daju svoj maksimum i sama činjenica da imamo brojnu posjećenost i partnera s kojima oni imaju izuzetno dobre odnose i intenzivnu stalnu komunikaciju zapravo potvrđuje da oni vrlo kvalitetno i odlično rade svoj posao. Hvala vam lijepa. Hvala vama.